Dobro večer, poštovani gledatelji. Započinje dnevnik Osječke televizije. Evo što vam danas donosimo. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj 311 novih slučajeva koronavirusa. 12 zaraženih srednjoškolaca vratilo se u Osječko-baranjsku županiju s ljetovanja u Zadru. Poduzetnički inkubator BIOS predstavio novi co-working prostor dostupan za mjesečni ili godišnji zakup poduzetnicima i freelancerima. Osječko-baranjska županija mikropoduzetnicima na raspolaganje stavila 5 milijuna kuna za ublažavanje gospodarskih posljedica pandemije. Poduzetnički inkubator BIOS još jednom pokazao da je jedna od najvažnijih potpornih institucija na području Osječko-baranjske županije. Naime, otvoren je nov co-working prostor namijenjen svim poduzetnicima i freelancerima koji djeluju na širem području grada Osijeka, a nemaju uvjete za rad iz svojih domova niti potrebe za vlastitim uredom. Zanimljivo je da prostor korisnicima stoji na raspolaganju od 0 do 24. Mario Lić jedan je od prvih stanara novog co-working prostora u BIOS-u. Za vrstu posla kojom se oni bave, idealan prostor i idealni uvjeti. Mi razvijamo jednu platformu za industriju keksa. Pa ne znam, evo internet, marketing, organiziranje konferencija i tako, mislim, sve u vezi toga, sve u vezi keksa, jel, tako bi bilo to. Dakle, posao za koji je potrebno znanje, odgovarajuće računalo i mjesto na kojem će sjediti. A sve to nudi co-working dvorana. Mislim, mi smo već dugogodišnji korisnici i ja to zapravo preporučam svima da dođu, pogotovo manjim firmama ili ne znam pojedincima. Odlično je što rade tu i neki drugi, nije nužno da pričamo samo o svojim problemima, nego ne znam, razgovaramo o drugim stvarima, uvjeti su ono odlični stvarno. Ovaj prostor namijenjen svim poduzetnicima i nezavisnim profesionalcima, odnosno freelancerima koji djeluju na širem području grada Osijeka, a nemaju uvjeta za rad iz svojih domova, niti potrebe za vlastitim uredom. Trenutno je u prostoru 8 fiksnih radnih jedinica, ali boraviti i nesmetano raditi može i 20 ljudi. U zadnje vrijeme možemo primijetiti da sve više i više ima ljudi koji otvaraju svoje vlastite obrte, koji pokreću nekakve poslove, gdje im nije potreban veliki ured, nego doslovno im je potreban stol, internetska veza, tako da smo odlučili otvoriti ovaj prostor tu. Očekujemo da će se on u relativno kratkom roku popuniti. Trenutno imamo 5 stalnih korisnika coworkinga koji su se odlučili platiti praktički godišnju najamninu, a imamo i upite za kraće nekakve najmove prostora, znači odnosno najmove stola, stolice. Ljudi koji se bave ovim poslom ne pate od klasičnog radnog vremena, što je BIOS prepoznao i omogućuje im 24-satni pristup prostoru. Dosta smo imali coworking u jednom drugom prostoru gdje smo imali ograničeno radno vrijeme praktički kako mi radimo, tako je radio i taj prostor, pa smo tu primijetili da dosta naših coworkingaša, kako ja njih volim nazvati, trebaju svoje nekako malo i duže radne vrijeme, hoće malo i duže ostati, hoće doći subotom i nedjeljom, pa smo onda odlučili praktički prostor prebaciti ovdje, urediti ga malo drugačije i omogućiti mu rad od 0 do 24. Ova je dvorana u stvari poboljšana verzija onoga što je bio sve imao prije, tako da su sada tu uz radni prostor i čajna kuhinja te prostor za druženje, ali i zvučno izoliran prostor za obavljanje poziva. Napravili smo jedan prostor koji će biti vrlo ugodan za naše korisnike coworking prostora, jer i nekakav odjeljak pri samom uređenju prostora je bila ta da smo razgovarali s njima, da smo vidjeli koje smo nedostatke imali u prijašnjem coworking prostoru i te nedostatke smo praktički otklonili u novom prostoru i nadamo se da će im biti ovdje ugodniji i bolji rade. Vrijeme najma prostora nije ograničeno, a postoji mjesečna i godišnja opcija. Mjesečno je 150 kuna plus PDV, a godišnja 1000 plus PDV. Kako bi pomogla poduzetnicima u prevladavanju krize izazvane pojavom i širenjem koronavirusa, Osječko-baranjska županija od početka pandemije poduzima niz aktivnosti. Između ostalih u tijeku je javni poziv za dodjelu potpora poduzetnicima radi ublažavanja posljedica poslovanja uslijed pandemije COVID-19. Korisnici potpore mogu biti mikrosubjekti malog gospodarstva i to trgovačka društva, obrtnici i zadruge. Potpore će se odobravati do iskorištenja osiguranih sredstava kojih je 5 milijuna kuna. Pandemija koronavirusa utjecala je na sve segmente gospodarstva, posebice zbog proljetnog lockdowna. Dosadašnje iskustvo pokazalo je da si veliki, pa čak i srednji poduzetnici uspijevaju ostaviti nekakav kapital sa strane, upravo za krizne situacije, dok je onim malima puno teže, jer i rade s puno manjim sredstvima. Svojim novim javnim pozivom Osječko-baranjska županija upomaže upravo tim najmanjima.
On je namijenjen subjektima malog gospodarstva, mikropoduzetnicima koji zapošljavaju od 1 do 9 radnika, a radi se o obrtima, trgovačkim društvima i zadrugama. Bitno je da je poduzetnik registriran na području Osječko-baranjske županije, da je registriran do 29. veljače 2020. godine i da ima pad poslovanja od 20% u odnosu lipanj 2019. lipanj 2020. Ukoliko se radi o poduzetniku koji je kasnije osnovan, onda uzimamo ožujak, odnosno siječanj 2020. u odnosu na lipanj 2020. godine. Za potpore je osigurano 5 milijuna kuna, a iznos potpore pojedinom poduzetniku ovisi o broju zaposlenih radnika 30. lipnja ove godine. Javni poziv je otvoren prije nekih 13 dana, on će biti otvoren do utroška sredstava. Za sada imamo nekih 400 prijava. Pratimo kakav je otprilike intenzitet. Otprilike negdje u prosjeku 2,8 djelatnika je po prijavi, tako da imamo još slobodnih sredstava. I pozivamo sve one poduzetnike koji su imali određene padove u poslovanju da se jave, da se prijave i da iskoriste ova sredstva pomoći kojima županija nastoji prvenstveno stvoriti pozitivno ozračje za razvoj poduzetnicima, ali isto tako i kroz konkretne mjere pomoći poduzetnicima u njihovom daljnjem rastu i razvoju. Potporu mogu ostvariti i poduzetnici koji su u stečaju ako su poslovno aktivni, imaju zaposlene radnike i podmiruju svoje obveze. S druge strane, ne mogu je ostvariti poduzetnici koji obavljaju djelatnost poljoprivrede, šumarstva i ribarstva. Iskustvo je pokazalo kako unatoč krizi ima poduzetnika koji su uspjeli i dodatno ulagati u poslovanje, pa je županija mislila i na njih. Tako da smo objavili prvotno javni poziv za potpore poduzetnicima za ulaganje u razvoj, unapređenje i poslovanja. Osigurali smo 2 milijuna kuna, imamo negdje oko 200 prijava. One su sad u fazi evaluacije, nadamo se kroz nekih 10 dana da ćemo imati i rezultate tog javnog poziva. S obzirom da uvijek osluškuju događanja na terenu i prilagođavaju se potrebama, pročelnica kaže kako je moguće da do kraja godine bude raspisan još pokoji javni poziv kako bi se olakšalo poslovanje te zadržao postojeći broj radnih mjesta, a samim time i gospodarska aktivnost u županiji. U Hrvatskoj u posljednja 24 sata 311 novooboljelih od koronavirusa, a 4 su osobe preminule. Iako ta brojka predstavlja novi značajan skok u odnosu na prethodne dane, i stožera civilne zaštite poručuju kako novih žarišta nema, a većina novooboljelih su kontakti ranije zaraženih osoba. Provedeno je ukupno 4122 testiranja, pa je postotak pozitivnih testova manji od onih graničnih 10%. I stožera poručuju i kako izračuni predviđaju osjetan pad novooboljelih krajem rujna ili najkasnije početkom listopada, naravno u slučaju izbjegavanja nepredviđenih situacija, a upravo jednoj takvoj svjedočimo danas u Osječko-baranjskoj županiji. Kada u posljednja 24 sata imate 14 novozaraženih na koronavirus, kao što je to slučaj u Osječko-baranjskoj županiji, tada se čini kako situacija polako izmiče kontroli. No čak 12 pozitivnih nalaza odlazi na grupu prijatelja koji su se zaraženi vratili s odmora u Zadru. 9 je novooboljelih iz Osijeka, te po jedna osoba iz Antunovca, Belišća, Našica, Petrijevaca i Tenje. U posljednja 24 sata provedeno je 289 testova, a u samoizolaciji je ukupno 301 osoba. Na bolničkom liječenju sve manje pacijenata, njih 12, a i dalje je jedan od njih na respiratoru. Vukovarsko-srijemska županija u posljednja 24 sata bilježi 5 novooboljelih osoba od ukupno 114 testiranih, i to po dvije iz Županje i Gunje te jednu osobu iz Vinkovaca. Preminulih nema. Trenutno je aktivno 77 slučajeva, a na bolničkom liječenju nalazi se 14 pacijenata. U samoizolaciji je 129 osoba. Od 31. kolovoza do 4. rujna u Vukovarskoj osnovnoj školi Mitnica održava se Viva škola filma. Riječ je o projektu pokrenutom po prvi puta u Hrvatskoj po postojećoj licenciji Viva festivala u Sarajevu, u okviru kojeg mladi polaznici, dakle vukovarski osnovnoškolci, kroz predavanja, vježbe, snimanje i montažu stvaraju petominutni dokumentarni film o sebi, svojoj zajednici i događanjima u njoj, a kojeg su već nazvali Vukovarski esperanto. Pravi filmski počeci s kamerama, rasvjetom, scenarijem i na kraju zajedničkom montažom petominutnog dokumentarnog filma osnovni je cilj znatiželjne i kreativne skupine mladih Vukovaraca.
25 učenika iz svih vukovarskih osnovnih škola okupljeni su u školi Mitnica kako bi sudjelovali u Viva školi filma Hrvatska kao dijelu istoimenog festivala iz Sarajeva, ujedno i po prvi puta dajući tom bosansko-hercegovačkom dokumentarnom projektu puno širi međunarodni sadržaj. Do svega ovoga je došlo idejom kada smo bili na festivalu u Sarajevu. U Sarajevu oni imaju Vivu školu filma u 17 gradova BiH i mi smo sada evo s ovim iskorakom što smo prvu školu napravili u Vukovaru to digli na jednu međunarodnu razinu. Sama škola filma traje 5 dana, inače je pod geslom od ideje do realizacije, tako da naši polaznici, bilo je prijavljeno 42 iz svih osnovnih škola u Vukovaru. Mi smo zbog ove situacije mogli 25 polaznika uključiti u školu. 5 dana, prva 2 dana su teoretska. Grad je podržao ovaj projekt sa 35.000 kuna, dakle pokrića nekakvih troškova. Izuzetno mi je drago što djeca pokazuju interes za ovakve aktivnosti. Imali smo određene slične aktivnosti, dakle škole filma i kroz Vukovarski film festival. Ovo je sad još jedna lijepa priča i vidim da djeca sve više i više zapravo pokazuju interes. Mislim da ovo je lijepa prilika da se međusobno druže, da potiču svoju kreativnost i možda evo da prepoznaju nekakve svoje talente za koje nisu znali, ali u svakom slučaju evo pohvala i organizatorima. Osim međusobnog druženja, cilj Viva filmske škole stjecanje novih i razmjena već stečenih iskustava te razvoj kreativnosti i komunikativnosti uz stjecanje osnova filmske pismenosti. Osnovna škola Mitnica je, osim što je obrazovna ustanova, ima uvijek zadatak i cilj i volju da djeci omogući različite, kroz sudjelovanje u različitim projektima, zapravo učenje novih znanja, vještina i razvijanje njihovih kreativnosti, ne samo kroz nastavu. Kada smo čuli da će biti organizirana u Vukovaru evo škola filma, vrlo rado smo se tome priključili, jer je to prilika da evo djeca razviju i taj dio svojih znanja i kreativnosti. Skupina djevojčica pod budnim okom svoje mentorice danima surađuje na izradi scenarija i podijeli uloga u svom budućem dokumentarnom filmu. A ja sam ekipi scenarista i rasvjete, a napisali smo scenarij i sada provježbavamo. To je jako zanimljivo i mislim da će film baš biti ono, baš će dobro ispasti. A radi nas preko 10, ja mislim, na scenariju, dosta nas ima. Možeš reći u kratkim crtama o čemu se radi, što ste osmislili? Smislili smo jednu ljubavnu priču, a naslov je Donovski Esperanto, pa smo malo priču o Dunavu i tu slatku tinejdžersku ljubavnu priču spojili. Čak 11 trenutno je radilo zapravo prethodna 2 dana sa mnom na scenariju i oni su usput i scenaristi i glumci. Ja sam izuzetno zadovoljna, malo sam dala neke svoje ideje, neke ideje su došle od njih, a onda ona glavna razrada je došla s njihove strane. Taj film bi trebao biti jedan, nadam se da ćemo u tome uspjeti, zapravo vjerujem da hoćemo, jedan spoj i književnosti i kozmopolitizma vukovarskog i mladenačkog jednog modernog načina života danas na Dunavu. Vukovarska Viva škola filma nastavlja se u četvrtak radionicom video snimanja te u petak radionicama fotografije i videomontaže. Svečana projekcija filma Vukovarski Esperanto već je zakazana za 26. rujna, kada će svi polaznici dobiti diplome, a to je najboljih među njima i kao nagradu odlazak na Sarajevski Viva Film Festival 2021. godine. Iako će ove godine zbog epidemiološke situacije izostati 17. fišijada u Belom Manastiru, najveća takva manifestacija u Hrvatskoj, iduće subote 5. rujna ipak će se u istom gradu održati drugo po redu prvenstvo Hrvatske u kuhanju fiš paprikaša. Na poljani kraj glavnog Belomanastirskog trga okupiti će se od 17:25 majstora kotleća i to u ograđenom prostoru, no to ne znači da svi zainteresirani neće moći kušati najbolje fiš paprikaše uz dodatnu ponudu hrane i pića. Miris fiš paprikaša ipak će se i ovoga rujna širiti Belim Manastirom. Ne u sklopu najveće takve manifestacije u Hrvatskoj, koja je samo prošle godine okupila 270 majstora kotlića, već u nešto manjem izdanju. Drugo državno natjecanje u kuhanju fiša u Belom Manastiru. Nažalost, nećemo održati tradicionalnu 17. najveću fišijadu u Hrvatskoj, upravo zbog
kako si sam naveo, mjera koje su tu na snazi. Imat ćemo nekih 25 natjecatelja i to su u principu najbolji kuhari fiša na području Slavonije i Baranje. Izostanak fišijade ne znači nužno kako svi zainteresirani neće moći kušati najbolje fiš paprikaše istočne Hrvatske uz dodatnu ponudu jela i pića. Poljana pored glavnog trga u Belom Manastiru. Početkom, znači, državno natjecanje počinje u 17 sati, u subotu 5. rujna. Kažem opet, pozivam sve one koje žele vidjeti kako to majstori rade, neka dođu i vide. Moće probati nešto u ugostiteljskoj ponudi koja će biti. Naravno, bit će i mali mini sajam gdje će se moći kupiti svi domaći proizvodi OPG-ovaca s područja Baranje i Slavonije. A zaljubljenici u slatkovodnu ribu niti nakon subote neće morati predugo čekati na novu priliku za kušanje tradicionalnih specijaliteta, jer ubrzo slijede i 22. ribarski dani u Kopačevu. Radi se o 11., 12. i 13. rujnu, dakle odlučili smo produžiti za jedan dan, upravo zbog ovih trenutnih epidemioloških mjera. Naravno, glavni naglasak je na bogatoj gastronomiji uz naravno naše kulturne znamenitosti, gdje zapravo velik broj posjetitelja dolazi upravo kušati ove autohtone specijalitete poput šarana na rašljama, fiša i bit će drugih zanimljivih jela kojih do sada nije bilo. Na najavnoj konferenciji prvenstva Hrvatske u kuhanju fiš paprikaša i ribarskih dana u Kopačevu održana je i mala kulinarska radionica Ribarski divani pod vodstvom Ivana Đukića iz udruge kuhara i slastičara Osječko-baranjske županije. Oni su nam pokazali kako u ponudi povezati te tradicionalne recepture s modernim trendovima u kulinarstvu. Radit ćemo ono klasični restoranski, odnosno klasično restoransko jelo, malo modernije posloženo i sa modernijom tehnikom obrađujemo ribu, znači suvid, to je kuhanje u vakumu i radit ćemo smuđa kao orli, tradicijski, ali mi smo napravili verziju fish and chipsa sa lokalnim craft pivom. Kako se otvaramo tržištu, znači jačamo turizam, tako nam i dolaze gosti koji žele uz tradicijsku kuhinju probati nešto više, odnosno malo višu gastronomiju, a mi im to možemo ponuditi. Koronavirus prepolovio je baranjske turističke brojke, no to ne znači kako ugostitelji i pružatelji usluga trebaju dignuti ruke. Upravo suprotno, započela je borba za svakoga gosta, pa su i manifestacije poput ovih ribljih koje nas očekuju važan segment cjelokupne ponude. Ove godine imamo partnerstvo sa Hrvatskom gospodarskom komorom koja nas prati kroz projekt Riba Hrvatske jedi što vrijedi, što nam je iznimno zadovoljstvo jer se kroz projekt promovira riječna riba koja je jedan od glavnih sastojaka naše hedonističke gastro ponude na istoku Hrvatske, pa evo tim povodom i ova dva velika događanja koje su spomenuli su dio jednog šireg programa promocije riječnog ribarstva. Iako će većina nas 2020. godinu okarakterizirati kao izrazito lošu, čini se da ipak može donijeti nešto dobroga. A dobre vijesti dolaze iz mjesta koje zaslužuje samo ono najbolje, Osječkog azila za napuštene pse. Ljetni mjeseci dosad su uvijek odisali negativom, malim brojem udomljenih i velikim brojem napuštenih pasa. Ovaj srpanj, međutim, pokazao je da može i drugačije. Ukupno je udomljen 31 pas. Svoje oduševljenje dobrim rezultatom koji je donio ovogodišnji srpanj volonteri u Osječkom azilu ne pokušavaju sakriti. Čak nas ispravljaju kako nije riječ o dobrom rezultatu. Ne jako dobar, nego najbolji. Udomili smo 31 psa u srpnju i to je točno jedan pas po danu. I sad šta reći negdje, ono, da smo sad isprovocirani da idemo još dalje i još bolje. Pa ja se nadam, evo, kolovoz je prilično dobro krenuo, prilično dobro stojimo. Ja se nadam, ak niš drugo, evo imamo motivaciju za idući srpanj na godinu, da imamo barem dva psa po danu udomljena, što su onda dva psa spašena. Posebice veseli podatak što je riječ o ljetnom mjesecu, u kojem je inače jako teško udomiti, a istovremeno najveći broj pasa završi na ulici. U azilu su zaključili da je njihov 13-godišnji rad i trud napokon počeo davati plodove. Mislim da smo nekako ljude s kojima smo u suživotu u ovom gradu i koje jako volimo i koji jako vole svoj azil, da smo nekako svi skupa odrasli, da smo bolji svakim danom i mislim da najbolje evo, ta brojka sve većih udomljenja najbolje pokazuje zapravo koliko je Osijek sve bolji i bolji grad i ljepši za živjeti u njemu, pa tako i azil grad.
no uspjehom se ne zanose jer situacija je i dalje daleko od sjajne. Sve dok je jedan pas kod njih na skrbi, volonteri Udruge Pobjede ne mogu biti zadovoljni, iako naravno psima pružaju svu ljubav i skrb koju azil može ponuditi. Mislim da je najveći problem tome zapravo općine oko Osijeka i županije koje nemaju rješenja, odnosno koje nemaju izgrađena nikakva skloništa, evo niti ikakve ugovore sa skloništima, i ona koja postoje zapravo nisu dovoljno dobra rješenja i onda se evo svi okreću nekako k našem azilu koji je evo sad već, ja mislim, zasluženo da nosi pridjev najljepšeg, odnosno najboljeg u Hrvatskoj. Jedna od njihovih promotivnih aktivnosti jest edukacija ljudi o tome da je kupnja psa, uz sve one koji su u azilu, bacanje novca. A azil je uvijek pun, uvijek je u njemu 180 pasa. Svaki put kad vidite na Facebooku da je jedan pas otišao iz našeg azila, to sam znači da idući dan drugi dolazi na njegovo mjesto. I to je ono što uvijek i molimo ljude. Znači, ono, kad razmišljate o psu, razmišljate na način kada dođete u azil i kada udomite psa iz azila, spašajte zapravo dva psa. Onoga kojeg ste odveli iz azila, onoga koji će sutrada na njegovo mjesto s ulice doći u azil. Za razliku od pasa kojih, kao što smo čuli, usprkos svim nastojanjima još uvijek ima pun azil, kada ih pitamo što im nedostaje, Ivana odgovara: ljudi. Treba nam udomitelja, evo pozvati ću ljude svaki dan. Znači, mi smo jedini azil u Hrvatskoj koji smo svaki dan otvoreni, a slobodno ljudi dođite, upoznajte pse, nema presinga. Ono što je prednost, recimo, što ne morate odmah biti spremni za psa, ne morate znati da li ste spremni za psa, dođete vamo, možete šetati sa psima, upoznavati se i vidjeti da, zapravo da li ste uopće materijal, da li uopće imate vremena, mogućnosti i tako dalje. Postoje privremena udomljenja, znači to je isto nekakav test, evo, koji možemo isprobati da li se ljudi i psi međusobno odgovaraju. Kad je ljudstvo u pitanju, nedostaje i volontera, jer želja im je, ako već ne mogu udomiti sve pse i zatvoriti azil, da barem broj onih koji skrbe o njima bude veći, jer se doslovno ubijaju od posla. Ako vremena nemate, dobro dođe i pomoć za ampule, hrana, a s obzirom na to da će uskoro i hladniji dani, i dekice, jastuci, slama i slično. Nakon trodjedne stanke, nogometašice Osijeka okupile su se na svom igralištu u Mačkama u industrijskoj četvrti na početku priprema za novu natjecateljsku sezonu. Obzirom da je trener Tihomir Udež odstupio sa završetkom prošle sezone, u kojoj Osječanke nisu uspjele vratiti titulu državnih prvakinja na Mačkamamu, prozivku je obavio njegov dotadašnji suradnik Marijan Vuka. U odnosu na prošlu sezonu, koja je bila prekidana zbog korona krize, u slačionici ženskog nogometnog kluba Osijek više neće biti dugogodišnje kapetanice Violete Baban, koja se oprostila od aktivnog igranja nakon čak 22 godine provedene u redovima ŽNK Osijek. Vodstvo ženskog nogometnog kluba Osijek u iščekivanju je nastavka započetog procesa fuzioniranja s osječkim muškim nogometnim prvoligašem. U četvrtak nas očekuje pretežno sunčano vrijeme u unutrašnjosti zemlje uz mogućnost mjestimične jutarnje magle, a danju povremeno uz umjerenu naoblaku. U kopnenoj Hrvatskoj puhat će slab sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima između 7 i 13, a najviše dnevne između 21 i 27 Celzijevih. Pratili ste Dnevnik Osječke televizije, ostanite uz naš program i ugodan nastavak dana.